Iako je sredina ljeta, studentski zbor Tehničkog veleučilišta u Zagrebu ne odmara. Kako bi brucošima olakšali snalaženje na fakultetu, a srednjoškolcima pomogli pri odabiru studija, izradili su informativnu brošuru te pokrenuli web stranicu i tako odgovorili na brojna pitanja i nedoumice potencijalnih studenata ovog fakulteta. Ivan Pejak, predsjednik studentskog zbora Tehničkog veleučilišta u Zagrebu. Pa mislim, evo, shvatili smo da zapravo velik broj studenata TVZ-a, ne samo brucoša, nema kompletne informacije o studiju, niti o mogućnostima kojim se pružaju ili kom se obratiti u kojoj situaciji. Stoga smo odlučili da brucoše od ove jeseni dočekujemo s vodičem koji će imati sve osnovne informacije za početno snalaženje kako na studiju, tako i u gradu. Cijela brošura je zapravo djelo ruku naših studenata, a izrada je financirana sredstvima dodijeljenim od strane Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta. Za one koji su tijekom studija odlučili raditi, detaljno je objašnjeno što je to studentski servis i kako funkcionira. A onima koji odluče natjecati se za neku od stipendija ili razmjenu studenata, ova bi brošura također mogla biti od pomoći. Naravno, nije zanemaren i društveni aspekt studentskog života, pa se tako može doznati sve o brucošijadama, klubovima u Zagrebu, kazalištima, te kinima i ostalim mjestima u prirodi. Osim tih nekih informacija o studijima, studentskim organizacijama i događanjima u sam studij, kao što su recimo TVZ Mobile Challenge Cup ili Student Cats Festival, u vodiču se nalaze zanimljivosti o Zagrebu, mjestima za izlazak te eventima koji se odvijaju u gradu tijekom godine. Na taj način zapravo smo htjeli potaknuti studente da se uključe u što više aktivnosti, ali na međusobno druženje od prve godine studija. Htio bih napomenuti da je brošura samo polovica onog što smo pripremili za studente. Drugi dio je nova stranica studentskog zbora na adresi szbor.tvz.hr na kojoj zapravo konstantno objavljujemo sve važne obavijesti za studente, oglase za posao te informacije o različitim zanimljivim radionicama i predavanjima. Također na njoj se na jednom mjestu nalaze poveznice na sve bitne stranice koje trebaju studentima često postavljene neka pitanja i odgovori, te svi bitni dokumenti među kojima se nalazi i ta brošura u digitalnom obliku. Ivan ističe i zapravo glavni benefit za nove generacije. A najveći je benefit zapravo to što smo i mi kad smo krenuli na faks imali 1000 pitanja, a nedostajalo je 999 odgovora. Htjeli smo da novim generacijama to sve olakšamo i da ne moraju prolaziti kroz isti put koji smo mi išli. A što je u planovima za sljedeću godinu u vezi brošure? Zapravo je plan da svake godine objavljamo brošuru sa ažuriranim podacima jer primijetili smo da tijekom godine se mnogo toga mijenja, pa iduće godine će vjerojatno biti neki novi dizajn, nove informacije. Osim brošure, posjetiti se može i internet stranica na szbor.tvz.hr sa svim informacijama vezanima uz studije, izvannastavne aktivnosti i studiranje općenito.